Imajući u vidu ovaj prizor iza mene, stekao bi se dojam da smo došli u neki park prirode. Međutim, ovo nije park prirode, ovo je GS TMT, tvornica mašina Travnik. Dakle, jedno postrojenje, jedan uzorak biznisa koji treba da se vodi, koji treba nas voditi prema Evropskoj uniji, upravo onako kako su najbolji i najviši standardi. Ono što sam ja danas vidio je zaista impresivno. Dakle, pored proizvoda koji su za inostrano tržište, koji zapravo se ne zadržavaju niti jednoga dana ovde, proizvoda koji se prodaju po cijeloj planeti, na svim kontinentima manje više, jednako tako postoji štamparija koja proizvodi također svoje proizvode i dakle radi se o jednoj diversifikaciji koja je zaista impresivna. Metalna industrija je ovdje zastupljena u punom kapacitetu i kao što sam mogao vidjeti rade se dijelovi za svjetski poznate brendove iz građevinske struke. Međutim, ono što je meni ovdje najupečatljivije jeste zapravo taj odnos prema društvenoj zajednici, odnosno prema radniku. Evo, na našem putu, sada na izlazu, otići ću posjetiti i vrtić, dakle obdanište, koje su vlasnici firme na čelu sa gospođom Snježanom formirali, da bi radnici koji ovdje rade mogli imati što je moguće bolje uvjete. Sa moje lijeve strane iza vidi se također jedan voćnjak koji opet po sebi govori o odnosu prema prirodi. Solarni paneli koji se nalaze na krovovima i koji su pripremljeni za postavljanje također govori o promociji ekološki prihvatljivih izvora energije. Bicikla koja se proizvode su također na tom putu, ali ono što sam posebno impresioniran jeste da sam vidio i razvoj jednog električnog automobila koji će, dakle, ne znam da li je prvi bosansko-hercegovački električni automobil, ali ako nije, sasvim sigurno je prvi na Travničkoj općini i u Srednjobosanskom kantonu. Dakle, to je nešto što je zaista daje jednu sliku koja je fantastična. Nadalje, vidio sam puno učenika koji tu dolazi na praksu i na neki način ta veza sa procesom edukacije je isto tako vrlo važna. I na kraju moramo znati da je gospođa Snježana jedan od najvećih dobrotvora na prostoru općine Travnik, koja ne žali ni vrijeme, ni sredstva, ni osjećaj da uljepša ono što se sve skupa nalazi u našem gradu. Dakle, sasvim sigurno, ako nije počasni građanin grada Travnika, ja ću ići prema općinskom vijeću da je oglasio jednom takvom osobom i ja samo želim da kažem da će općinska administracija biti na raspolaganju jednom ovakvom primjeru i da je to nešto što je potrebno upravo za razvoj cijele Bosne i Hercegovine, a posebno općine Travnik. Drago mi je da je danas novi gradonačelnik Travnika, gospodin Dautović, našao vremena da nas posjeti i da tom posjetom u kontinuitetu održi jednu dobru saradnju između općinskih vlasti i firme GSTMT. Da vidi, da se upozna što radimo, što je GSTMT, kuda idemo i u mogućnosti da nas može podubrijeti u daljem širenju. Dakle, svrha ovog sastanka je bilo upoznavanje sa našom kompanijom i koje mogućnosti ima općina da nam da da se dalje širimo. Uglavnom se to radi o proširenju na zemljište koje je neperspektivna vojna imovina. Nadam se da će do kraja godine da ćemo naći neka rješenja i da ćemo moći dalje širiti našu proizvodnju. Dakle, nadam se i sa novim gradonačelnikom da ćemo imati dobru suradnju i u budućnosti.